Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. I s duhom tvojim. Dragi braći i sestre, večeras smo savršeni našeg Gospodina Isusa Krista i njegovog miljenika, našeg zaštitnika Svetog Ante, kojim se utječemo i obraćamo, moleći za sve potrebe koje smo zaglasili u svetoj misiji, ali i za sve potrebe naše misijske zajednice, naših obitelji i nas osobno, posebno oni koji ne mogu s nama biti, pa i drago dijelove trenutke s nama, nemoćni, stari, bolesni, teške bolesnike, nas med njih se spomenimo, jer jednostavno to je ono što nas nekako i međusobno povezuje, što nas ojačava onom što smo kao kršćani pozvani u svom životu, a to je voditi brigu jedni o drugima, koliko možemo pomoći jedni drugima. I ono što je uvijek bitno u našem kršćanskom životu, a to je Isus uvijek činio, očekuje to i od nas, da prepoznajemo one dobre, vrijedne, pozitivne stvari jedni u drugima i da više vodimo pažnju na ono što je dobro, a ne osvrći se uvijek na ono samo što je loše, kako smo mogli možda iznijeti one negativnosti. To je velika slabost naša ljudska, vidjeti ono što nije dobro i to komentirati, a ono dobro zanemarimo što je šteta. Bitno je naglasiti ono što je dobro i čemu više damo naglasak, od toga više imamo korist. I svoj vjeru u Gospodina Boga. Vjerovanje u Boga, Otca Svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i vjernoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas od Poncija Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi zvesne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, ni u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Slavni sveti Angele, svetnik i moćnik zagovornik od Boga, mnoge si sačuvao od zla i izbavio iz same smrtne opasnosti. Molimo te, čuvaj i nas od najvećeg zla grijeha i izbavi nas iz najstrašnije opasnosti smrti vječne. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakog dana danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na
Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo